Ja sam dijete hrvatskih iseljenika. Odgojen sam u duhu da jednom kada Hrvatska ponovno bude nezavisna, da ćemo se svi vratiti u nju. Tata, nažalost, je umro prerano, ali evo, imao sam taj blagoslov da mogu taj obiteljski san ostvariti. Zajedno sa suprugom smo ovdje osnovali dom. Došli ovdje u Samobor, koji je postao naš drugi dom. Ušao sam u Hrvatsku diplomatsku službu, služio sam u njoj 15 godina i stekao jedno iskustvo u vanjskoj politici. Služio sam u našem veleposlanstvu u Washingtonu, u misiji u Briselu, radio na ulasku Hrvatske u NATO i u Europsku uniju. A mi idemo sa vrlo jasnim porukama da smo za jaku Europu, ali prije svega za jaku Hrvatsku. Za nas je uvijek bila Europa vrlo važan dio našeg programa, ali ne bilo kakva Europa. Europa koja će nas potaknuti da stvorimo nova radna mjesta u Hrvatskoj, da pokrenemo proizvodnju u Hrvatskoj, da se razvije hrvatsko gospodarstvo, hrvatsko selo. To je ono što želimo. Dakle, Europa koja će biti naravno u funkciju razvoja Hrvatske. Vrlo je bitno da kada hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu imaju jedan projekt, da to većina u Europskom parlamentu podrži. Jer ima preko 750 zastupnika, a iz Hrvatske nas dolazi samo 12. I zato mi ćemo kroz Europsku pučku stranku, koja je najbrojnija grupacija, provući i zastupati one interese i osigurat ćemo većinu. Zašto kroz Europsku pučku stranku? Jer je to upravo ona stranka koja okuplja stranke centra i desnog centra koji su najviše se zalagali za nezavisnost Hrvatske i za samostalni put Hrvatske u Europsku uniju. I sad će upravo Europska pučka stranka najviše se zalagati da Hrvatska ima koristi od članstva u Europskoj uniji. U Europskom parlamentu zauzet ćemo se za korištenje europskih fondova za razvoj svih hrvatskih krajeva, za prometno povezivanje Republike Hrvatske. Moj osobni prioritet će isto tako biti da se iz europskih fondova financira obnova željeznice Zagreb, Sveta Nedelja, Samobor. Obnova našeg Samoborčeka. Ove godine će se donijeti ta odluka o financiranju projekta od 50 milijuna eura. Moj će osobni prioritet biti da se to odobri i zato ću se zauzeti u Europskom parlamentu. Europska unija pogotovo mora biti sada fokusirana na otvaranje novih radnih mjesta, osobito za mlade osobe. Podržat ćemo u Europskom parlamentu stoga ovaj program da se nakon završetka obrazovanja svim mlađim osobama, mlađima od 25 godina osigura posao da mogu jednostavno se uključiti u tržište rada. Ne smijemo zaboraviti našu braću u Bosni i Hercegovini i zato bitno je da izaberemo zastupnike koji se neće stidjeti u srcu Europe reći da i Hrvati u Bosni i Hercegovini imaju pravo biti svoj na svome.